Zadnji dan Gavelinih večeri publika je imala priliku vidjeti predstavu koja je uvijek pljeni pozornost. Riječ je o gospodi Glembajevima. Ovaj puta u produkciji Ljubljanskog narodnog kazališta te režiji hvaljenog reditelja Ivice Buljana. On je ovu predstavu postavio, a da nije izbacio ni jednu rečenicu iz Krležina teksta, pa stoga komad traje više od 4 sata. Ipak puno gledalište kraj je dočekalo s ovacijama od 10 minuta. U čemu je tajna ove predstave, te koja je najbolja prošlosezonska u hrvatskim kazalištima, ne propustite doznati u minutama Maruše Stamać. Imamo pobjednika Gavelinih večeri. Evo koju predstavu dragi Zagrepčani i njihovi gosti nikako ne smijete propustiti pogledati. U sudu povjerenstva je kako najviše udovoljila predstava nastala prema romanu Idiot Fjodora Mihajlovića Dostojevskog u dramatizaciji i režiji Ivana Popovskog i produkciji Zagrepčanskog kazališta Mlad. A u svečarsku subotu za ZKM-ovce publika imala priliku vidjeti pravu kazališnu poslasticu. Gospodu Glembajeve Ljubljanskog narodnog kazališta u režiji Ivice Buljana. Postavio sam ih najprije u Litvi, u Vilniusu, u Litavskom narodnom kazalištu, evo drugi put u Slovenskom narodnom. Znači kao da postajem na neki način specijalist za Krležu, ali izvan Hrvatske. Nakon što smo na prošlogodišnjim Gavelinim večerima imali priliku vidjeti zagrebačku i beogradsku verziju ovog teksta, publika je Ljubljansku s nestrpljenjem dočekala. A za kraj sve su rekli 10-minutnim ovacijama. Ovakvi klasični, kakvi su postavljeni, znači bez jedne izbačene riječi, što evo to ih već razlikuje od svih ostalih, znači izvode se integralno sa svim tekstom, hrvatskim i njemačkim, traju 4 sata i 15 minuta sa 2 pauze, dakle kao u Krležino vrijeme. Povratak tom, ja bih čak rekao, starinskom teatru, u današnje doba možda čak šokantniji publici nego neka vrsta eksperimenta na kakve je publika navikla. Danas u Glembajevi, tvrdi redatelj, aktualni nego prije možda 20 ili 30 godina. I zapravo smo većinu ovih malih pričica koja postoje u Glembajevima, dakle odnos oca i sina, mačehe i posinka, sve te zapretene psihoseksualne veze stavili u prvi plan i njih naravno osjeća svatko od nas. To nije nešto što pripada samo jednom razdoblju povijesti, nego živimo danas u tim temama. Mislim, čini mi se da smo išli u neke dubine, mislim, preko nekih psihoanalitičkih pristupa, pa mislim, fizičkih stvari koje smo uvukli u ovaj tekst. Sve ove tajkunske priče su možda u vremenu socijalizma zvučale pretjerano, činilo se da je riječ o nekoj hipertrofiji, a danas te slučajeve ubojstava na cesti, taj odnos brutalan između buržoazije naše trenutne i lumpen proletera. Znači, sa te povijesne perspektive, kao da nam ovi likovi mašu iz neke daljine i smiju nam se i kažu, pogledajte, mislili ste da smo mi prošlost, a zapravo evo vas opet na istom mjestu s kojeg smo mi krenuli. Ljubljanski glumci su se s ovim izazovom odlično nosili, pa je predstavu zaista bio užitak gledati.